Nekada je ovim hodnicima hodalo 8000 rudara, danas stotine tisuća turista godišnje. Prije pandemije imali smo 200.000 turista na godinu. Najviše nas posjećuju gosti iz Njemačke, Češke, Ujedinjenog Kraljevstva. Imamo turiste iz SAD-a. Vodič Mateuš objašnjava dio po dio, od vađenja do prijevoza ugljena koji se vukao ovim kanalom. Istu takvu priču ima Labinj, koji na stavljanje u turističku funkciju svoje industrijske baštine još čeka. Nije pitanje uopće da li je Labinj spreman. Danas smo ovdje da pokažemo i postavimo pitanje da li je Hrvatska spremna, jer mislim da Labinj ima nacionalnu priču. Koja još uvijek nije ispričana, za razliku od Stonske, čija je solana spoj industrije i turizma. Čisto priroda, znači samo more, sunce i vjetar. I vrlo interesantno koliko su zainteresirani stranci. Dolaze, pogledaju jedan film tamo i to sve skupa oduševljeni kupem koji suveniri, malo soli. Poljaci su naši vjerni gosti, zaljubljeni u Hrvatsku, a proizvode su mogli kušati na Međunarodnom sajmu turizma u Zabžu, gdje su našu zemlju predstavljali Labinj i Ston. Pošto je tema sajma Rudnik, imamo jednu liniju vina što smo lani izbacili za 100. obljetnicu Labinske republike. Znači, to je jedan crni kuve. Što smo pohvatili opet u Labinsku cakavicu. U Labinu su Poljaci tek na petom mjestu, dok su u Stonu drugi, odmah nakon Čeha. Zanima ih zaista naša gastronomija, dakle vole odlaziti u restorane, često im je to i pitanje, našo gosti da se ponuda, vole i bajk. Mi živimo od turizma, jedan je vrlo veliki iskorak za cijelu destinaciju i Pelješac posebno. Spoj Poljske i Hrvatske pojačan je i potpisivanjem suradnje između Stona, Labina i grada Zabža. Jedni od drugih mogu mnogo naučiti.